Aleksandra Prijović 9. i 10. studenog održat će dva koncerta na splitskim Gripama, a upravo su ti datumi trn u oku hrvatskih branitelja, jer samo par dana nakon obilježava se Dan sjećanja na žrtve Domovinskog rata i Dan sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje. Ne tražimo zabran, ali tražimo promišljenost kod svih onih koji sudjeluju u organizaciji, u izdavanju dozvola i održavanju koncerta. Da dobro promisle na koji način će u buduće valorizirati žrtvu hrvatskih branitelja, žrtvu hrvatskog naroda tijekom Domovinskog rata i da ne dolijevaju ulje na vatru, odnosno da ne stavljaju sol na ranu hrvatskim braniteljima, obiteljima poginulih hrvatskih branitelja, nadasve obiteljima nestalih, a u konačnici cijelom hrvatskom narodu. Smatraju kako je održavanje koncerata na te datume još jedna provokacija i omalovažavanje žrtava Domovinskog rata i njihovih obitelji. Mi ništa osobno nemamo protiv gospođe Prljević, niti tražimo zabranu koncerta. To je temeljna i osnovna stvar. Što se tiče samog koncerta, nije upitan. Upitan je datum, odnosno ono što smo već rekli, održavanje samih koncerata. Mi smo poklonici da se uoči naših tužnih obljetnica, obljetnica kad se mi sjećamo i prisjećamo žrtve, kad odajemo pijetet žrtvama, da se tad, s druge strane, svira, da se tad veseli. Jer imajmo malo ljudskoga dostojanstva i povedimo računa o osjećajima, kako sam već rekao, nas, tako i obitelji hrvatskih branitelja, ali i svih ostalih. Iz devete bojne HOS-a iznijeli su oštru kritiku prema ignoriranju povijesnih činjenica i žrtava Domovinskog rata. Boli činjenica da se namjerno prešućuje statistika, brojke, službeni podaci koji jasno svjedoče o strahoti Domovinskog rata. Pa se često zapitamo za koje smo se državu mi borili, za čije interese. Znaju li naši susjedi da je preko 15.000 ljudi ubijeno u nametnutom Domovinskom ratu? Ne mogu se iz kolektivnog sjećanja izbrisati slike i isjeći koji ćemo se posebno u mjesecu studenom prisjetiti, razorenog i spaljenog Vukovara i ostalih ništa manje bitnih i važnih dijelova Slavonije, pa sve do priobalnih gradova, utvrda i povijesti znamenitosti, bilo duhovnih ili svjetovnih, u Zadru, Kninu, Šibeniku, Dalmatinskoj zagori, pa sve do slavnih Dubrovačkih zidina. Je li ikad itko od srbijanskih vlasti iskazao žaljenje, stid i sramotu? Udruga veterana 4. gardijske brigade kazala je kako gradske i državne vlasti nemaju sluha. Mi kao udruga smo u protekle 2 godine već izišli sa 21 priopćenjem za javnost vezano za razno razna događanja, međutim očito je da vlasti kako gradske tako i državne nemaju smisla za naše potrebe, za naše osjećaje. Burne emocije branitelja izazvalo je i pitanje novinarke kako Aleksandra Prijović može ikome stavljati sol na ranu. Pjevačica koja se rodila 1996. i podrijetlom je iz Hrvatske, te u svojim pjesmama ne poziva na nikakvu agresiju. Branitelji tvrde kako im smeta što su kriteriji dvostruki. Evo sad ovdje kad završimo preskonferenciju, otiđite u Banovinu, zamolite gradonačelnika da vam da izjavu zašto je u Splitu zabranio koncerte Thompsonove i Miroslava Škore. Dok je on gradonačelnik da oni u Splitu neće nastupati. Kako onda njega ne pitate? Zašto to njega ne pitate? A ovdje tražite da mi podržimo nekoga sa istoka ko dolazi, koji je nama razrušio Dubrovnik, Škabrnju, bez obzira kad je rođen, čija ona nevjesta? Sve pet. Otiđite u Banovinu, pitajte gradonačelnika zašto dok je on gradonačelnik u Splitu ne mogu nastupati Thompson i Miroslav Škoro. S pametnom dosta. Hrvatski branitelji naglašavaju kako bi gradske i državne vlasti trebale imati veću osjetljivost prema braniteljskoj populaciji i žrtvama Domovinskog rata, osobito u kontekstu planiranja koncerata tijekom Dana nacionalne tuge.